gospodinu Jeliću i sad ćemo početi sa službenim dijelom. Za početak ponovit ćemo ponovo pravila. Znači, prvo poluvrijeme, 24 pitanja igraju svi. Drugo poluvrijeme, 5 najboljih, 12 rubrika. Najbolja ekipa iz prvog poluvremena blokira jednu rubriku, znači izabrat ćete koja se neće igrati. I peta ekipa bira prvu rubriku i tako redom do prve ekipe. Mislim da je ovo jasno, dobili ste svi pravila i u pisanom obliku, tako da nećemo dužiti i možemo početi. Znači, krećemo sa pitanjem procjene. Svjetsko prvenstvo u Kataru je bilo rekordno po broju postignutih golova. Koliko golova je postignuto? Mislim da ovo bilo dovoljno vremena, možemo ići sa prvim pitanjem ovoga finala. S koja dva slova se na hrvatski transkribira 27. slovo ruskog alfabeta, za koje Damir Martinović kaže da je 5000 godina starije od najstarije abecede? Idemo na drugo pitanje. Koji Oskarovac i ekoaktivist je prije nekoliko godina kupio mali otok ispred obala Belizea i na njemu počeo graditi veliko i potpuno ekološki prilagođeno odmaralište? Inače, baš bi bila fora da je to napravio na otoku 30 km južno od Napulja.
Idemo dalje. Spomenik kojeg je izradio Vasko Lipovac od 1995. godine nalazi se u Lozani. Spomenik kojeg je izradio Kuzma Kovačić 2006. postavljen je u Zagrebu. A u kojem se gradu od 2011. godine nalazi onaj kojeg je izradio Kažimir Hraste, a sva tri prikazuju istu osobu. Četvrto pitanje. Nakon čije su smrti 1937. radio postaje širom svijeta prestale emitirati svoj program na 2 minute, iako bi, sukladno odluci Vrhovnog suda SAD-a, ispravno bilo da su to učinile 1943. Idemo na peto. Od otprilike 450 otoka koji pripadaju Italiji, njih više od četvrtine ujedno pripadaju kojem gradu? We'll be right back.
Idemo na šesto pitanje. Koja engleska riječ opisuje nešto zbog čega je od 2008. više od 350 ljudi poginulo, a na hrvatski se najčešće prevodi kao sebić ili samić? Idemo na sedmo pitanje. Prema položaju nacrtanih astronomskih tijela na istočnom nebu Francuske, astronomi su u jednom istraživanju zaključili da je koja poznata slika nacrtana u 4 sata ujutro 19. lipnja 1889. godine. Idemo lagano prema trećini kviza. Bitka kod staje za goveda i bitka kod vjetrenjače su obilježile radnju kojeg romana iz 1945. godine u kojem se kritizira totalitarizam. Yeah.
Idemo lagano na deveto pitanje. Koju kompaniju je 24. listopada 1975. u Detroitu osnovao bivši zaposlenik General Motorsa pod imenom John? S obzirom da je toliko dobro poslovao da je 1982. otišao u stečaj, vjerojatno bi da se mogao vratiti kroz vrijeme, sam sebe pljusnuo već pri pomisli o osnivanju. Idemo na deseto. Koja slavna tri slova nam otkrivaju da bi svakom tijelu u stanju mirovanja trebali pripisati energiju koja je jednaka umnošku mase tog tijela i kvadrata brzine svjetlosti? Idemo na 11. pitanje. Koje zajedničko ime imaju gospodin Collins, Foden, Dunphy i jedan glodavac iz Punxsum Townija?
Idemo na 12. pitanje. Koje jelo, odnosno prilog, je 1860. u poznatom moskovskom restoranu Hermitage osmislio ruski kuhar belgijskih korijena Lucien Olivier? Da nije bilo pomoćnika Ivana Ivanova, koji je uspio kopirati njegov recept, danas ne bi bilo toliko popularno. Naravno, mi Hrvati ga jedini zovemo krivo. Idemo na 13. pitanje. Sva tri spomenika Grguru Ninskom je izradio Ivan Meštrović. Prvo ga je poklonio gradu Splitu. Umanjena replika je 1969. godine poklonjena gradu Ninu, u kojem hrvatskom gradu se nalazi treći kip bivšeg kancelara Hrvatskog kraljevskog dvora. Idemo na 14. pitanje.
Još jedna ovakva pobjeda i izgubio sam, je poznata izjava nakon bitke kod Askula 279. godine prije nove ere. Ko je kralja i vojskovođe, čije ime neizostavno u vojnoj literaturi, pa i šire? Idemo na 15. pitanje. Svojim manifestom kojeg je objavio 1909. godine u pariškom dnevnom listu Le Figaro, Filippo Tommaso Marinetti je zacrtao budućnost kojeg pokreta u umjetnosti. Idemo na 16. pitanje. Ako su neki od duhovitih naziva za situacije koje je smislio internet, a koje se barem još nisu dogodile, Bypass, Checkout, Frorevoir, Byerland, Quitely, Malternative i Sweden,
Koji je uvriježeni naziv za jedinu koja se jest dogodila? Idemo na 17. pitanje, 2/3 su iza nas, idemo u finalnu. Koji je brend započeo farmaceut James Lofthouse kada je 1865. stvorio preparat koji je sadržavao ulje mentola i eukaliptusa, a bio je namijenjen liječenju respiratornih tegoba kod ribara koji su radili u ekstremnim vremenskim uvjetima u Sjevernom moru? Idemo na 18. pitanje. Kako se u narodu nazivao tajfun koji je 1281. uništio veći dio mongolske flote koja je namjeravala zauzeti Japan? Isti naziv je dignut na današnju razinu popularnosti 1944. Thank you.
Idemo na 19. pitanje. Ovaj plesni pokret se u školama pantomime uči kao borba protiv vjetra, da bi nakon jedne izvedbe pjesme Billie Jean postao poznat pod kojim imenom. Naziv pokreta ujedno označava nešto što su Neil Armstrong i Buzz Aldrin doslovno radili. Deseto. Što je jednoga dana potkraj 16. stoljeća uništilo ručak Hasan Paši Predojeviću dok je sa svitom uživao u šatoru ispred Zagreba na drugoj strani Save, a nabavljeno je iz Beča? Ovdje u napomenu tražimo precizan odgovor. Nadam se da ste precizno odgovorili na ovo pitanje. 21. Koje natjecanje su rekordnih 5 puta osvojili Jacques Anquetil, Eddie Merckx, Bernard Hinault i Miguel Indurain, ako im je rekord 2004. srušio jedan Amerikanac, da bi od 2012. ponovo ta četvorica držala rekordan broj pobjeda?
Još dva do kraja, to jest tri. Koji poznati rock band svojim imenom odlično i sažeto opisuje oko čega su se svađali Tesla i Edison? Sad stvarno dva do kraja. Lokacija na kojoj se od 1997. do 2001. snimala koja BBC-eva mega uspješna serija za djecu je potopljena od strane vlasnika zemljišta nakon što su mu dozlogrdili pusti turisti koji su mu uništavali zemljište. I zadnje pitanje za koje imate do kraja pjesme kao i uvijek. Na tlu koje je države koja sa susjednom dijeli granicu dugačku 5100 km, zabilješen najveći potres otkad postoje mjerenja, čak 9,5 po Richteru, nedaleko luke Valdivia.